ono na što sam ja neizmjerno ponosan su ljudi, odnosno djelatnici specijalne bolnice Svete Katarine, koji u ovom trenutku negdje oko 120, oko 50 liječnika i rekao bi gotovo 80% njih su doktori znanosti. Hvala gospodin Lukša Jakobušić, evo, prije ću dati riječ domaćinu gospodinu Primorca, potom gospodin Jakobušić. Evo, hvala lijepo. Mene iznimno raduje danas što je s nama predsjednik Jakobušić, ali isto tako cijela ekipa koja je došla iz Hajduka. A s nama je, samo kratko ću reći, danas članica uprave Hajduka, gospođa Marina Akrapu, neko se pozdravlja. Naši dragi prijatelji Loga Kavlić i Danija Subašić, pozdravlja, hvala lijepo da ste našli vremena sa danas s nama. Klubski liječnik Ante Turić i naravno svi ostali koji su došli u ime Hajduka, naši prijatelji. Ispred specijalne bolnice Svete Katarine imamo priliku ovdje sjediti kao predsjednik upravnog vijeća naše bolnice. Tu je moja supruga, članica upravnog vijeća, Jadranka Primorac. I u prvom redu imate priliku vidjeti našeg docenta Fabijana Čukelja, docenta Dinka Vidovića i docenta Damira Kudeca, predstavnika klinike za ortopediju specijalne bolnice Svete Katarine. Suvereno ovu presicu, da tako rečem, vodi, komunicira. Ja ću pokušati ne ga dostići, nego biti sažet kratak. Zahvaljujem se svima vama koji ste došli. Zahvaljujem se obitelji Primorac. Zahvaljujem se timu specijalne bolnice, docentu Kudecu, docentu Videoviću i posebno, nemojte mi zamjeriti, našemu Favu, docentu Čukelju. Zadatak svake uprave je da osigura što bolje uvjete za rad svake organizacije, kao što to radi profesor Primorac, tako se i mi trudimo u našu organizaciju, u našem klubu osigurati što bolje uvjete. Kako volimo reći, najbolji idu uz najbolje. I još jednom hvala profesoru Primorcu što je prepoznao naš trud, odnosno naš, da tako rečem, smjer u kojem idemo. U stvari, vama je 11 godina, nama je 111 godina. I to je simbolika je broja 1. Da li ćemo ovu godinu to dodatno pojačati, tu simboliku, ovisi o nama, ali ovisi i o svima vama ovdje.